kada biram mesto za nas, biram dobar komšiluk. Biram igralište. Biram zdrave navike. Biram drugare. Biram naš dom. Biram svoju sobu. Biram za budućnost. Biram lep pogled. Biram lokaciju. Biram da volim bajs. I da uvijek budemo zdravi. Biram svoje parkirno mjesto. Biram vreme za sebe. Biram gdje kupujem. Biram da stalno gledam u filmu i kokić. Biram da se uvijek igram baš ovdje. Biram da ne čekam. Biram već gotov stan. Biram Belvi. Ne propustite promotivnu ponudu. Posjetite nas.